Beogradska ulica, početak je dolje, kod jednog plavog auta. Išle smo gore, gdje su zgrade. Znači desno, tamo nema, tamo su dvije zgrade koje nemaju veze sa tim centrom. Ovdje su parni brojevi, 2, 4 i 6. I pitali smo ovdje ljude na građevini, ne znaju. Pitali smo i nekog gospodina da li zna, on je rekao da dolazi svaki dan, ali da nikad nije čuo niti za Beogradsku 1, niti za centar za djecu i mlade. Tu je hotel koji nam je spomenut da može da se nalazi pored njega. Zatim smo, znači dolje u nizu su sve sa desne strane parni brojevi, također i sa lijeve strane. E sad kad smo se popeli gore, neka gospođa mi je rekla da je ova zgrada broj 5 i tamo nema svrhe da idemo. Znači produžavamo Beogradsko pravo, pa da probamo opet. Da tražimo neki skriveni podrumčić ili suterenčić dok se ne nađe taj misteriozni centar za djecu i mlade. Idemo nazad. Lagos. Kondicija vrhunska. Ništa da se svratimo. Sada pitamo u hotel. Možda će oni znati neku informaciju. Dakle, rekli su nam da probamo preko puta 697, pa ovdje negdje ova uličica, a neki suteren se traži. Tako. Mi smo, znači, ovdje su neke kao garažice. Ha, je li ovo? Jeste! Jupi! Našli smo.